Nebriga za potrebe mještana potaknula nas je da ponovno preuzmemo odgovornost za vođenje naše općine Nedelišće, koja danas zaostaje za mnogima. Neuralgična točka je promet kroz Nedelišće. Zbog sigurnosti svih sudionika u prometu, neophodna je izgradnja obilaznice sa prometnim rješenjima na kritičnim raskršćima. U Nedelišću već desetljeća nedostaje nova zgrada osnovne škole za odvijanje jednosmjenske nastave. Jednako tako nedostaje i dom za starije sa prostorima dnevnog boravka za naše umirovljenike. Nedostaje, gdje je već trebao biti izgrađen centar za kulturu, koji će upotpuniti odvijanje kulturno-umjetničkog života svih naših vrijednih udruga koje obogaćuju i stvaraju vrijednosti civiliziranog društva. Ravnateljica osnovne škole dr. Ivana Novaka Macinec, Božena Dokša, već dugi niz godina pokušava na mnogo načina riješiti pitanje sportske dvorane u školu. Znamo da je školska dvorana nešto bez čega škola u današnje vrijeme jednostavno ne može normalno funkcionirati. Djeca satove tjelesnog odgoja provode na otvorenom ili se nastavnici snalaze kako znaju. Društveni dom u Macincu prostor je kojeg mještani koriste za svoje potrebe. On je neophodan i udrugama, ali već dugi niz godina nikako da dođe na red za uređenje. Jezero Gornji Kuršanec odlična je turistička destinacija koja vapi za uređenjem, planskim građenjem, infrastrukturom i svime onime što današnjem čovjeku treba za odmak od svakodnevnice. Izgraditi marinu, ugostiteljski objekat i druge sadržaje nužno je i potrebno za ovu predivnu lokaciju. Društveni dom u Slakovcu bio je renoviran i dograđivan, ali nikada interijer nije završen do kraja. Svoj red za uređenje čekaju dvorana i kuhinja, bez kojih objekat nema svoju namjensku funkciju. Cesta Slakovec-Šenkovec bila bi spas za naše mještane i žitelje drugih mjesta iz Gornjeg Međimurja. Udruga žena održava svake godine povodom Majčinog dana svoje majuško špancere F Slakovcu. Za šetnicu nam je potrebno njezino ucrtanje i obilježavanje, te unos na turističku kartu, kao i njezina promocija. Stoga je naš prijedlog da se programom obuhvate upravo sve ove investicije kako bi se poboljšali uvjeti života i rada naših sumještana. Vjerujem da ćete dobro razmisliti kome povjeriti Nedelišće u naredne 4 godine. Važan mi je čovjek i važno mi je Nedelišće, jer u njem žive moji sinovi i moji unuci. Vjerujem da to govori dovoljno, da mi je stalo da Nedelišće može i mora bolje.